Dobar vam dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Sisačko-moslovačka županica Marina Lovrić-Mercel uhićena je po nalogu USKOK-a, a sinoć je izvršena i pretraga njene obiteljske kuće u aferi Mercel, kao i onoj gradonačelnika Sabe, kojega se, podsjetimo, sumnjiči da je prisvojio 76.560 kuna namijenjenih boravku vukovarske djece na moru. Očitovao se i premijer Zoran Milanović, koji je naveo kako će se u stranci zasigurno nešto poduzeti ukoliko se utvrdi da je netko uzimao novac. Milanović je nadodao kako je tražio odgovor od Mercel i Sabe, koje je dobio, te da vjeruje svojim stranačkim kolegama. Nadalje, naveo je kako je ostavka moralna stvar, te da optužene ne može smijeniti, već samo apelirati na savjest. Izaslanstvo Parlamentarnog odbora za regionalnu politiku i međunarodnu suradnju Velikopoljskog vojvodstva u dvodnevnom je posjetu Vukovarsko-srijemskoj županiji. U Vukovaru je danas tim povodom održana tematska sjednica Županijske skupštine o regionalnom razvoju i EU fondovima. Iskustva poljskih vojvodstva okarakterizirana su kao najuspješnija europska priča. 10 godina Poljska je član velike europske obitelji. U 5 godina povukli su preko 26 milijardi eura novca, čak 3 puta više u odnosu na uplaćenu članarinu, a u Velikopoljskom vojvodstvu u posljednje 4 godine 1.900.000.000 eura. S obzirom na to da je riječ o pokrajini u kojoj su poljoprivreda i šume važne grane privređivanja, iskustva prijatelja iz Poljske svakako su dobrodošla. Jedina razlika u tome što je kod njih to decentralizirano i on odlučio svojim projektima, svojim razvoju u 70% financijskih sredstava, a i ono što država odlučuje na što se ulaže u njihovom području, oni predlažu. Naime, centrala ne može nikada tako dobro znati što je potrebno društvu kao društvo koje živi na konkretnom mjestu. Prijenos ovlasti iz centrale i središnje vlasti od regionalne do lokalne iznimno je važno. I s vremenom to je pravac bez kojeg zapravo nema razvoja kojeg smo primjerice postigli mi u Poljskoj. Iznimno živo u samom središtu Vinkovaca i dok su srednjoškolci slikali na otvorenom, aktivni su bili i oni nešto mlađi kreativci, i to zahvaljujući suradnji vrtića i gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci. Naime, dječji odjel gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci, dječja knjižnica Mira, zajedno s najmlađim članovima i roditeljima u središnjem gradskom parku na poseban način obilježio Međunarodni dan dječje knjige, no i prvi rođendan nacionalne kampanje Čitaj mi. Susret djece vrtićke uzrasti uz pjesmu i ples, te oslikavanje plakata protekao je i čitanjem u prirodi gradskog ambijenta, no i uz jasnu poruku odraslima. Moja priča je najdraža Vuk i 7 kozlića. Zašto? Zato što mi je priča lijepa, mama mi ju svaki dan čita, zato što mi se jako sviđa. Sve je to u smislu poticanja čitanja i naglašavanja važnosti čitanja od najranije dobi, čitanja u obitelji, da ovladaju informacijama, da razviju kritičko mišljenje, da razviju samopouzdanje i budu uspješni mladi ljudi na radost svih nas. Sport. Danas su na rasporedu sve utakmice 25. kola druge Hrvatske nogometne lige, kojem Cibalija na domaćem terenu igra protiv Sisačke Segeste. Nebesko plavi će u današnjem ogledu istrčati oslabljeni neigranjem Milardovića, Bartolovića, Muženjaka, Džonija iz Grabilića, ali pod vodstvom povratnika na Cibalinu klupu Stanka Mršića. Nakon lošeg niza i samo boda osvojenog u posljednje 3 prvenstvene utakmice, vinkovačkim nogometašima pobjeda u današnjem susretu imperativno se nameće. Utakmica Cibalija Segesta počinje u 18 sati. I na koncu vijesti o vremenu. I danas je iznimno toplo i sunčano vrijeme izmamilo je građane van. Povoljno razdoblje nastavlja se i sutra s djelomice sunčanim vremenom uz povremenu na oblaku. Najniža jutarnja temperatura uglavnom između 2 i 8, a najviša dnevna većinom između 17 i 22 Celzijeva stupnja. S vremenskom prognozom stigli smo do kraja još jednih vijesti. Ostanite uz naš program, slijedi emisija Tu oko nas, kroz koju vas vodi danas kolegica Jasenka Kordić. Hvala vam za pozornost i ugodan ostatak dana. Doviđenja.